Saradnja gradske uprave sa svim vjerskim zajednicama je izuzetno dobra i pokušavamo da im pomognemo koliko možemo da bi oni mogli ispuniti svoju misiju među vjernicima, rekao je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić nakon tradicionalnog prijema u gradskoj upravi za predstavnike vjerskih zajednica koje djeluju na području Semberije. Obećali smo pomoć islamskoj zajednici u izgradnji započetih bijeljinskih džamija kao i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u izgradnji novog vjerskog objekta koji će se nalaziti na ulazu u grad pored budućeg autoputa Beograd-Banja Luka, najavio je Mićić. Ono što smo svake godine, a i ove godine, izdvajamo dio sredstava za pomoć njihovom radu, da dobro doprinose prije svega radu vjerskih institucija, zatim i njihovih vjernika. Moram istaći posebno da smo pomogli i najmanjim udruženjima vjerskoj zajednici Slovaka, ljudi kojih ima malo tu, ali evo, mi smo uspjeli da zajedno s njima napravimo i vjerski objekat i ta je saradnja zaista odlična. Do toga da ćemo pomoći da se završe džamije koje su ovdje započete, da nastavimo ono što smo radili sa Srpskom pravoslavnom crkvom, a to je da napravimo jedan veliki vjerski objekat na ulazu pored budućeg autoputa, to nam je neka buduća aktivnost. Čestitajući vjernicima predstojeće božićne novogodišnje praznike, njegovo preosveštenstvo episkopa Zvoničko-Tuzlanski Fotije ocijenio je saradnju sa gradskom upravom kao izuzetno dobru. Mi moramo raditi zajedno i sa državnim institucijama na vaspitanju omladine i posebno stalno se sad pominje u stvari to da treba da sprečimo, ili ako je moguće na neki način, da zaustavimo odlazak ljudi sa ovih prostora. Ja sam to negdje govorio, rekao sam, ako neko ima ljubavi prema svojoj zemlji i svome kraju, on će teže otići u drugi svet. Ja sam, na primjer, studirao jedno vreme u Nemačkoj. Ko nije živo u inostranstvu, ne zna kako je gorak taj hleb. Saradnjom su zadovoljni predstavnici Islamske vjerske zajednice te Katoličke crkve. Što se tiče saradnje sa gradskom upravom grada Bijeljine, ona je na nekom, možemo reći, zadovoljavajućem nivou, uvijek može bolje i mi se trudimo da idemo u tom pravcu svih ovih godina, tako da nadamo se da će, ako Bog da, u budućem periodu ta saradnja biti podignuta na veći nivu, što je zaista naša želja, a nadamo se i ljudi gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Mićićem. Mi smo u proteklo vrijeme u crkvi dosta toga radili, crkva se ovih dana završava, to jest privode se kraju građevinski radovi u unutrašnjosti crkve i ovo grad Bijeljina je početkom ove godine pomogao tu izgradnju sa tih nekih 10.000 maraka koji su nam ovako pomogli za dosta tih nepredviđenih radova. A evo, vjerujem, i obećali su, barem kako sam sada čuo, da ćemo u budućnosti evo imati istu suradnju, da će grad Bijeljina, a i skupština grada Bijeljine pomoći za obnovu ograde i oko crkve. Prijemu su prisustvovali predstavnici Slovačke evangelističke crkve, koji su se također zahvalili na saradnji gradskoj upravi i izrazili očekivanje da će ta saradnja biti nastavljena i u narednim godinama.